Idemo do Labova, onda je naša Nadina Malić-Begović. Nadina, evo, očekuje se početak pregovora. Ima li kakvih informacija iz Bjelorusije o tome? Irena, ukrajinska delegacija stigla je na granicu sa Bjelorusijom gdje bi trebali i gdje su vjerovatno u ovim trenucima i počeli pregovori dvije delegacije. Ukrajinsku predstavlja Oleksij Reznikov, ministar odbrane te zemlje, ali i čelnik političke stranke Sluga naroda, dakle stranke kojoj pripada i sam predsjednik Volodimir Zelenski. Još juče se špekulisalo o tome da li bi eventualno sam Zelenski trebao i da li će biti na tim pregovorima, međutim, lokalni mediji su objavili da vjerovatno neće zbog same činjenice da je Rusima, kako se ranije moglo čuti iz obavještajnih struktura Ukrajine, ključni cilj za uzimanje ključnih državnih institucija i svrgavanje Volodimira Zelenskog, pa možda u tome treba tražiti i razloge ne dolaska samog ili ne učešća samog Zelenskog na ovom sastanku. Ukrajinska delegacija, dakle, došla je sa dva ključna zahtjeva. Jedna je da se odmah prekine sukob, odnosno prekid vatre, dakle, da bude ključni cilj, odnosno ključni rezultat ovih pregovora. Druga važna stvar na koju insistira jeste povlačenje svih ruskih trupa sa teritorije Ukrajine. Međutim, koliko će ovi pregovori uroditi plodom, vrlo teško je reći, s obzirom na to da smo evo već i sinoć imali granatiranje ukrajinskih snaga, odnosno ukrajinskog teritorija iz pravca Bjelorusije. Dakle, sam Zelenski je i prije ovih pregovora tvrdio kako u Bjelorusiju neće ići, jer je prvi prijedlog bio da se pregovori održe negdje u Bjelorusiji, vjerovatno u Minsku. On je govorio kako nema smisla ići u Minsk s obzirom na činjenicu da je Bjelorusija uzela aktivno učešće i pomaže u stvari Putinu u njegovoj agresiji. Istovremeno kasnije se pojavio prijedlog da se pregovara na ukrajinsko-bjeloruskoj granici, dakle na Pripjatu, rijeci Pripjat, koja prolazi kroz područje koje je potpuno napušteno nakon Černobilske katastrofe i sada se tu zapravo pregovara. Međutim, teško je reći kakav bi rezultat ovih pregovora mogao biti s obzirom na potpuno neujednačene, potpuno suprotne stavove dvije strane. S druge strane, Volodimir Zelenski je također govorio danas. On se obratio građanima i rekao kako, iako ne vjeruje u rezultat ovih pregovora, kako ipak očekuje, kako ipak želi da i ukrajinska strana prisustvuje tim pregovorima, jer ne želi otići kao predsjednik koji nije dao priliku miru. U tom smislu on je govorio i o nekim drugim stvarima, govorio je o ruskoj agresiji, o tome da je 16 djece od početka invazije ubijeno, da je 45 njih ranjeno. Govorio je također o tome kako će u skladu sa vanrednim ratnim stanjem omogućiti zatvorenicima da, dakle, izađu iz zatvora, da uzmu oružje u ruke i da brane Ukrajinu. Imao je jedno kraće obraćanje u kojem se osvrnuo na situaciji u zemlji, ali govorio je u tom kontekstu i o ovim pregovorima koji se održavaju na granici. Kao što se i sama rekla, sukobi na terenu noća su nastavljeni. Čini se da su najveće borbe vođene u Harkivu. Kakvo je jutro stanje na ratištu? Ministar odbrane, odnosno ministarstvo odbrane je saopćilo kako su Putinove kopnene snage otprilike na 30 km udaljene od Kijeva, dakle na sjeveru. S druge strane, satelitski snimci pokazuju veliki, veliki broj tenkova, ruskih tenkova, koji također dolaze sa sjeverne strane i oni se nalaze otprilike 65 km daleko od Kijeva. Dakle, također ministarstvo odbrane je saopćilo kako uprkos tome je uspjelo osujetiti agresiju Rusije, spriječiti onaj blitzkrieg na koji se računalo, u kojem je Rusija trebala, kako su to vjerovali, zauzeti Kijev u roku od 24 sata, zauzeti ključna vojna postrojenja, ključne državne institucije, svrgnuti vladu i predsjednika, kako su to tvrdile obavještajne službe. Istovremeno, kada govorimo o sukobima, oni i dalje traju u gotovo svim
dijelovima zemlje, osim na zapadu. Aerodrom Antonov i dalje je ključna tačka na kojoj koju Rusi pokušavaju zauzeti, ali ukrajinska vojska uspjeva da se odbrani. Naime, strateški je taj aerodrom za Ukrajinu. Tokom proteklih mjeseci ili sedmica stizalo je na taj aerodrom oružje i pomoć za Ukrajinu, a sada ruska strana faktički želi ga zauzeti i na taj način približiti se Kijevu. S druge strane, kada govorimo o Mariupolju, informacije govore da je tamo stanje prilično haotično, da su na meti stambene zgrade, civili, da je tokom noći bilo mnogo sukoba, ali grad se i dalje nalazi pod ukrajinskom kontrolom. Međutim, grad koji se ne nalazi pod ukrajinskom kontrolom jeste Berdjank. On se nalazi uz Mariupolj, odmah izlazi na more i on je njega su ruske snage uspjele zauzeti. I Ukrajina smatra kako će njena vojska uspjeti u narednom periodu, u narednih nekoliko sati, da ga vrati. Istovremeno iznose podatke kako je 5300 pripadnika ruskih oružanih snaga stradalo od početka invazije. Iznose podatak o velikom broju, stotinama uništenih tenkova, helikoptera, oklopnih vozila na ruskoj strani. Kada govorimo o Kijevu, situacija je sada prilično mirna. Tokom noći čule su se sirene, kao jutros nakon što je prošao policijski sat, kada su građani prvi put zapravo nakon vikenda mogli da izađu iz podzemne željeznice i svojih skloništa da kupe neke osnovne životne namirnice, jer su i trgovine jutros neke trgovine, dakle mješovite robe, uglavnom otvorene. Ponovno su gradom odjeknule sirene i svi su se morali ponovno vratiti u skloništa. Također i tu imamo informacije o tome da su bombardovani određeni stambeni objekti. Ukrajinske vlasti upozoravaju da tvrdnje da je grad opkoljen sa svih strana nisu tačne, ali kažu da je tačno da se u svim dijelovima grada, odnosno sa svih dijelova, sa svih strana područnih dijelova grada zapravo vode borbe. Kada govore o uličnim borbama, treba napomenuti da se veliki broj ljudi koji su vrlo bliski ruskim snagama, ruskim oružanim snagama, bilo da su špijuni, bilo da su proruski separatisti, također bore sa oružjem na ulici i u tom smislu predstavljaju opasnost za glavni grad zemlje. Istovremeno, kada govorimo o situaciji u Donbasu, stanje uglavnom nepromijenjeno, a vlasti Ukrajine pozivaju, dakle, međunarodnu zajednicu da učini i da sve napore da bi ovaj sukob bio zaustavljen što prije. Pratimo naravno i sat u sat što se događa u Ukrajini. Nadina, za sada hvala ti lijepo.